Opatija se priprema za još jednu turističku sezonu, pa tako i umjetnički paviljon Juraj Šporer. Pitamo jednu od organizatorica Ivu Piglić, što ste pripremili ovog ljeta? Ovog ljeta smo pripremili zajedno sa festivalom Opatija izložbu Salvador Dalija pod nazivom Nadstvarno. Autorica izložbe je kustosica Nataša Bošnjaković, a Erne Gigante ja sa svojim festivalom Opatija i ja sa svojom firmom IPL Art smo evo uprli sve snage da to napravimo čim bolje i evo nadamo se da nećemo razočarati ni turiste, ni ljubitelje umjetnosti, ni kulture. Evo, dali smo sve od sebe. Dopeljali smo zapravo 91 umjetninu Salvador Dalija. I zapravo imamo 5 njegovih edicija, znači što znači skupina umjetnina. Recimo 2 od tih 5 su božanstvena komedija, gdje on po upitu talijanske vlade oslikava Danteovu božanstvenu komediju. Međutim, na kraju mu taj projekt propada s obzirom da su Talijani se ipak odlučili za nekog domicilnog slikara. I recimo Faust, kog isto mogu kratko predstaviti, znači je Dalijeva interpretacija Goethe-ovog Fausta, znači u nekoliko umjetnina. Dalija je inspiriran Gojom, vidjet ćemo i njegova djela i još puno, puno toga. Znamo da je bio nadasve neobična osoba, također ekstrovertiran. Međutim, interesantno i meni vrlo simpatično je to što je za razliku od prošlogodišnjeg Picassa, kada smo isto imali izložbu ovdje, Dali volio žene i zapravo je Dali volio samo jednu ženu i to svoju ženu, Gao Dali, koja ga je zapravo i usmjeravala s obzirom na njegov golemi umjetnički potencijal, a vrlo malo je imao u sebi tog menadžerskog, tako da je jedan i drugi su bili savršen spoj zajedno i bili su do kraja života zajedno, što je isto onako jedna lijepa romantična priča. A osim toga, još bih istaknula da je vrlo važan segment u ovom svemu, evo to smo se prvi dosjetili na ovom području zajedno sa Metisom, koji nam je i generalni sponsor. Znači, prvi smo po tome u cijeloj državi što će svi propagandni materijali, apsolutno svi, i billboardi, i plakati, i ovi lejci, sve, apsolutno sve što se printa se na recikliranom papiru zahvaljujući Metisu. Spomenuli ste Picassa, možemo reći da je nastavak tih sjajnih izložbi u Opatiji nakon prošlog ljeta Picassa, Mirova, sada i Dali. Koji je glavni izvor umjetnina za Dalija, koji je bio zapravo osoba koja će dati sve te umjetnosti? Da, pa znate što, prije moram vas ispraviti u ovome dati. Nažalost, ja bi isto voljela da je to dati ili posuditi, međutim to je iznajmiti. Zapravo mi, Festival Opatija i moja tvrtka, mi plaćamo taj najam umjetnina i to se zapravo puno plaća. Tu je i odgovor na pitanje zbog čega je karta 100 kuna. Znači, niko nama nije to posudio. Mi to zaista moramo platiti, zato i kolekcionari iskupljaju umjetnine, između ostalog, osim preprodaje, znači to je njihov glavni izvor zarade. Sad, ovaj kolekcionar, znači ove godine želi ostati anoniman. Evo, ne želi da se ide u javnost tim. Evo ga, jako mi je drago da ovo ljeto imamo također prilike predstaviti jednu divnu izložbu. Ove godine je to Salvador Dalí. Kao što se zna, prošle godine su to bili Picasso i Miro, s kojim smo postigli izvanredan uspjeh i bila jedna od među najposjećenijim u stvari izložbama na području Republike Hrvatske, tako da ove godine se nadamo da ćemo u stvari oboriti naš vlastiti rekord i biti jedna, ili u stvari ta najposjećenija izložba na području Republike Hrvatske.
Kad se otvara izložba, koliko će trajati? Izložba počinje početkom 6. mjeseca, traje sve do sredine, to je druge polovice 9. mjeseca, znači na veliki period, upravo zato da bi svi naši posjetitelji na području Opatije i području cijelog Kvarnera, također naše lokalno stanovništvo imali prilike vidjeti ovu izložbu koja će biti otvorena svakoga dana, u biti cijelog svih dana.